Sindikat umirovljenika Hrvatske utorak 10. listopada organizira prosvjede u 6 velikih gradova: Split, Zagreb, Slavonski Brod, Zadar, Osijek, Pula. Evo, vlada se hvali dobrim gospodarskim pokazateljima, najavljuju veliki gospodarski rast i kažu da nam je napokon krenulo. Kao, što sada opet umirovljenici traže? Ne samo ova vlada. Znači, svaka vlada kaže da skrbi o svojim umirovljenicima, da daje koliko može prema svojim financijskim mogućnostima, a kao evo sada idu u prosvjede, a nama krenilo nakon dugih teških godina recesije. Nažalost, ova vlada kao ni prethodna ni prethodne nisu uopće u fokusu interesa imale 25% stanovnika, starijih osoba, i to upravo onih koji glasaju većinom za njih. To je paradoks koji se ne dešava u zrelim demokratskim državama. Osim toga, moramo spomenuti da u 4 godine četvrti ministar je postavljen resorni u roku od 2,5 godine i svaki puta moramo ponovo ga uvjeravati u neke temeljne abecedne stvari o rastućem siromaštvu starijih osoba, a također sve je gore na svim segmentima. Ljudi su pogoršanog zdravlja, više se umire, starije osobe više umiru, sve više je samoubojstva, to je jedan upravo šokantan rastući broj, upravo zbog siromaštva, bijede, poniženja. I oni nisu pokazali interes za nas, ni oni ni prethodna Kukuriku vlada. Ne možemo samo napadati jedne ili druge. Naprosto to su drukčije svetonazorne i vrijednosne ekipe, ljudi koji uopće ne vide da žive u paralelnom svijetu, dok siromašni ljudi, a umirovljenici svaki treći je u zoni rizika od siromaštva, i 50% ih je sa mirovinama ispod linije siromaštva u Hrvatskoj, koja iznosi 2085 kuna. Prema tome, takve obične abecedne stvari kaže im svaka statistika, ali oni to ne vide, nemaju vremena, ne vide da smo od cijele bivše juge zapravo mi došli na zadnje mjesto po standardu umirovljenika. Oni ne vide da smo u Europskoj uniji na dnu i da samo Bugarska ima više siromašnih starica i staraca. A dobro što... I zato idemo u prosvjede da bismo uspjeli potaknuti institucionalni dijalog koji je apsolutno presto od 2015. I taj dijalog ne znači da će se sve promijeniti. Naravno da mi znamo da se neke stvari ne mogu preko noći, ali zašto onda bogatijima daju više, a siromašnima ništa? Dakle, pitanja postoje, mi imamo niz prijedloga i nadamo se da će i Trogirani dati svoj obol, i prije svega jedan autobus iz Trogira ide za Zagreb. Naš povjerenik Ivan Bakica Đildo to organizira, a također dio članova i umirovljenika odlazi na veliki prosvjed na zapadnoj obali u Splitu, sve to u 12 sati, utorak 10.10. A to je zapravo istodobno u svih 6 gradova. Nije baš istodobno. A isti dan je u svakom slučaju. Znate da uvijek Dalmatinci imaju nekad svoje specifičnosti, pa tako je Zadar odlučio upravo zbog populacije koja će i tamo glasnije progovoriti, a to su siromašni i nezaposleni branitelji. Da. Između ostalog zajedno sa svim drugim invalidskim, obiteljskim umirovljenicima i tako dalje. Mi smo uvjereni da taj dan kada, nadam se, u svečanoj odjeći će doći doista jedan značajan broj umirovljenika na trgove. U utorak 10. listopada u većini od prosvjetnih gradova, dakle Zagrebu, Splitu, Slavonskom Brodu i Osijeku, točno u 12 se okupljaju prosvjednici, odnosno umirovljenici, invalidi, žene, branitelji, svi oni koji su zapravo najranjiviji i koje je načelo siromaštvo. Nadamo se da će biti oni koji su solidarni, a u Zadru će biti u 16. Bitno je da se shvati da mi ne idemo rušiti vladu, nego nastojimo pritisnuti vladu legalnim demokratskim načinom kako bi nas uočila, kako bi čula da imamo glas, a ne samo glasačko pravo.
i kako bi nam pomogla da kroz dijalog predložimo i izborimo se za najbolja rješenja koja bi postavila branu siromaštvu. Dobro, kad smo kod odaziva, spomenuli ste solidarnost, znamo kakva je povijest prosvjeda u Hrvatskoj, znamo za ona jedini braniteljski od 555 dana što je polučio nekakav rezultat, to ćemo sada tek vidjeti u Saboru, ali pitam vas za solidarnost. Nekako je logično da bi svi trebali biti solidarni s vama. O načinima borbe za prava umirovljenika, naravno da je bilo prijedloga mnogih onih koji su već toliko očajni da su bili spremni i štrajkati glađu. Međutim, zaustavili smo im. Nama je želja da probudimo nadu da je moguće promijeniti stvari, da je moguće živjeti dostojanstveno i da je moguće imati dovoljno za jesti bez da kopaš po kantama i loviš boce, plastične boce ili skupljaš po tržnicama. Da, htjela sam reći da bi baš umirovljenici trebali nekako senzibilizirati javnost, svi ćemo biti, daj Bože da budemo, da smo dočekali te godine, na neki način borite se i za buduće generacije, pa ta solidarnost, kako to da izostaje? Upravo to, da. Jer koliko god to paradoksalno zvuči, mi smo zapravo ono što će biti budućnost mladih. Dakle, mi smo budućnost mladih, a mi ne želimo da ti mladi imaju budućnost sakupljača plastičnih boca. Može li umirovljenicima pomoći politička stranka koja u svom nazivu ima umirovljenike, dakle Hrvatska stranka umirovljenika? Nismo poznali nijednu stranku, nijednu političku stranku, a jesmo obavijestili to jučer pismenim putem sve umirovljeničke stranke koje su veće, ima ih 4, i zamolili smo im da nam upute svoju podršku koju ćemo pročitati na središnjem prosvjedu u Zagrebu. Ako to učine, jedni već jesu, drugi su najavili, hvala im. 2 su zastupnika od tih 4 stranaka koji su u Saboru. Nadamo se da će, neovisno u kojim su kuhinjama i koalicijama, potruditi se plasirati naše zahtjeve ili u najmanju ruku ih proučiti. Da, evo kad smo kod zahtjeva umirovljenika, osim onog što smo čuli tražimo zaustavljanje siromaštva, zahtjevi iz područja zdravstva, evo ovaj pravo na dijalog i suodlučivanje koji se čini nekako kao, a što bi trebao biti, čini se normalno da imate pravo na... Da, čini mi se da ste u razgovoru spomenuli da od 2015. nekako zamro. Od 2015. zapravo nije bilo radne sjednice Nacionalnog vijeća. Bila je jedna konstituirajuća i jedna programska gdje se slagalo program. I ni jedne radne. To je gotovo nevjerojatno. U međuvremenu smo dobili 4. ministra. Da. I mi sve moramo iznova pisati, moliti, uvjeravati, objašnjavati, pokretati inicijative, jer svaki ministar je nova priča. Ovisi iz koje političke opcije dolazi. I to više nema smisla. Mi doista bez jednog ozbiljnog dijaloga u trenutku kad nas već i Europska komisija, pa čak i Svjetska banka upozoravaju na vrlo niske mirovine, na neadekvatnost mirovina, mi jednostavno ne razumijemo kako može jedan ministar financija, gospodin Marić, jučer anketiran od strane novinara u Slavonskom Brodu, reći neće ništa oni dobiti, neće biti ništa od tog prosvjeda, mi smo njima dali sve što smo obećali, dobili su 2,1%. Šta to znači u ušima onih koji ima 100.000 koji imaju manje od 500 kuna mirovine ili 200.000 onih koji imaju manje od... A dobro, sad vi kažete mojim ušima što će biti recimo konkretno, evo samo koji čeka, 15-20 godina imam čekati. Što mene ako ostane ovakvo stanje konkretno čeka, trebam li se i ja bojati kad postanem umirovljenik? Definitivno se trebate bojati. Pogotovo svi koji su mlađi od 62. godišta rođenja, zbog toga što prevarantski drugi mirovinski stup je zapravo pokazao se kao velika kazino ekonomija nad kojom nema kontrole niti država nego samo HANFA, a HANFA to su oni isti bankari koji sjede samo u drugoj agenciji. Prema tome Hrvatska je još ostala jedina
koja treba pretvoriti i reformirati taj drugi stup, jer to sad čini čak i Rumunjska od 1.1., a već su činile Poljska, Slovačka, Mađarska, nisu ni prihvatile drugčiji model kao Češka i Slovenija su isto prihvatile dobrovoljni, jer ako vi trebate dobiti sada dozvolu da pređete u prvi stup, automatski ćete dobiti 27% dodatka i nakon toga ćete dijeliti sudbinu koju trebamo dijeliti, a dobrovoljna štednja svih od nas mora postati, da, slažemo se, pravilo, ali ne na način da banke zapravo su stvorile javni dug, pojačale ga i da se ne možemo izvući jer je njihov trošak naprosto prevelik. Da, ako političari kažu da su umirovljenici suvišni, da su na neki način društveni teret, da ih je previše, pita se čovjek ako tako rezoniraju i zaključuju, a jednog dana će i sami, već sam rekla, i to ako im Bog da biti tako je, to sam htjela reći. Kad ste spomenuli ministra financija, možda je zato bio ravnodušan prema umirovljenicima, jer će spadati u kategoriju povlaštenih umirovljenika. U svakom slučaju njima na duši, vi ste rekli da nije ovo politički prosvjed, nego prosvjed na dostojan život, za dostojan život. Mi vam želimo svaku... I borba protiv siromaštva. Tako je, želimo svaku sreću, bit će i naših Trogirana, sami ste rekli. Hvala vam lijepo na razgovoru i ugodan vam ovaj dan. Hvala svima na podršci. Doviđenja.